Bok, ja sam Alen iz Rijeke i živim u Meksiku već 6 godina sa mojom Oridžidži Meksikankom i naše dvije ljubice bubice. U ovim videima vam pokušavam prikazati kako je živjeti u ovoj ludoj i prekrasnoj državi na drugoj strani svijeta. Uživajte! Upravo sam otkrio da Fabiola i ja nismo ženjeni. Nismo muž i žena. Da vam objasnim. Znači, mi smo se oženili u Hrvatskoj. Trebali smo se oženiti ovdje u Meksiku, ali niko nije mogao prevesti papire na hrvatski. Imali smo problema s tom papirologijom. Onda kad smo išli u Hrvatsku, tamo smo se trebali oženiti u Rijeci. Tamo nam nešto nije valjalo s papirologijom, pa smo probali u Delnicama i tamo nam je uspjelo. Ali sad ti papiri ne vrijede ovdje i moramo ovdje legalizirati naš brak. Tako da sve ove godine mi smo cura i dečko. Evo da vam prikažem, ovo mi je cura. Tako da eto, sad se borimo se s papirologijom. Bili smo Fabioli, kao što sam rekao u prošlom videu, po putovnicu. Pa meni sad rješavamo isto neke papire, ali je tolika gužva da nismo stigli dogovoriti sastanak. Tako da ćemo u ponedjeljak opet to ići rješavati. I još imam jedan poseban video, moramo ići na drugi kraj Meksika po njenu vizu. I to će biti sljedeći video. Nalazimo se u jednoj od najbogatijih susjedstva u Mexico Cityu, zove se Polanco. Vidim da ima puno Židova, ovdje imaju one kapice na glavi, tu gore. Imaju para ko blata, tu pokupovali su najbolje stanove, ovdje je najsigurnije. Ne znam čim se bave. I tamo preko ceste se nalazi ta migracija. Da vidiš koliko ima crnaca i drugih ljudi iz svakakvih zemalja. Žele doći u Meksiko ljudi. My job is going to be over here. Somewhere here close? Yeah, Maybe that building. yeah. Tu će Fabiola radit kad bude krenula. U fancy šmensi dijelu grada. Vidiš onda ko gospodin, dođeš tu, sjedneš, pa ti cipele pobriše. Ništa, mi idemo sad doma pa ćemo se morati vratiti u ponedjeljak jer nismo stigli, zatvorili su nam, bilo je 100 ljudi da izvadim tu moju osobnu meksičku. Ništa, u ponedjeljak ponovo. I evo me u istoj ulici 2 dana kasnije. Sad je 5:45 ujutro. Sad ćete vidjeti koliki je red. Fabiola je išla čekati u red, a ja sam otišao parkirati auto. Pa idemo dalje. Dalje čekamo, smrzavamo se. Falio mi je neki papir pa je Fabiola išla raditi, kopirat. I naplaćuju 13 pesosa po papiru, a inače tamo gdje u našoj ulici naplaćuju 1 peso. Kakvi lopovi. O koliko ljudi je ispred nas. To je to, tek smo napravili sastanak za 12:30. Sad u 12:30 moram ići vaditi tu ko osobnu meksičku. Ali pričamo Fabiola i ja kako je sve ono, na primjer tip piše na papiru sve, svaku putovnicu, sve te brojeve. Nema ni laptop, su mu mogli dati neki. Ne možeš online napraviti sastanak, moraš čekat. Koliko smo čekali? How long we waited? 2 hours. 2 sata smo čekali i tako. Strašno. Pa se vi dalje žalite na MUP tamo u Hrvatskoj. Bolje je tamo 100 puta. Došli smo izgubiti malo vremena u dućanu i pričam Fabioli kako ga živiš u boljem susjedstvu, kako ti je bolji izbor hrane. U istom dućanu, isti ovaj dućan imamo tamo gdje smo mi, ali tamo ima 3 gljive i 2 paprike. A pogledaj ovdje sve svježe. Baš sad gledamo bosiljak svježi i ovo cvijeće od tikvice isto kupujemo. Evo ga ovdje kako lijepo sve izgleda. Evo ga bosiljak. Koja razlika, stari?
Da vam pokažem kolika je sigurnost ovdje, toliko policije ima na svakom uglu, evo. Tamo je jedan. Tamo je preko ceste. Vidi ih ovdje. Svugdje su. Baš priča Fabiola, tamo gdje mi živimo nema ovako sigurnosti. Svako radi šta hoće, jel da? Polanco is one of the main, more exclusive areas in Mexico City. So in here you can find apartments from, I think, 4 million. That is not really here in the heart of Polanco. It's around. That is double the price that we're paying for our apartment. 4 million pesos. Yeah. But it's not in the core of Polanco. It's there, like around Polanco. If you want to buy in Polanco, you cannot even find apartments in Mexican pesos. You have to buy it in US dollars. So, and it's going to be around $4 million, $3-4 million. So 20 times more than we're paying for the house. And then in here you can find a lot of avenues. We have one that is Presidente Masaryk, that is really famous in Mexico because you can find the most exclusive brands in Mexico. Well, not in Mexico, all over the world. It's like in France, it's Campos Elíseos. And it's called Presidente Masaryk because of some Czechoslovak. some president from Czechoslovakia. And that avenue was meant to be one of the fanciest avenues because of one president that we had here, Porfirio Diaz. He was president like more than 30 years here in Mexico. Most of the people think that he was a really bad president, but no, like history has proved that he was a really good president. He wanted to do really good things for Mexico, make Mexico more like European style. And Presidente Masaryk is one of the project that That's street. Yeah. And what about our marriage papers, marriage certificate? Now we have to legalize our marriage in Mexico because you have some benefits in my job because you are my husband, but I have to prove that. You have to prove I'm your husband. Yeah. So I cannot marry any other woman now? Never. Never? I ovo je muzej Zumaya, to je napravio jedan od najbogatijih ljudi u Meksiku. Pogledaj kako fora izgleda. Nismo nikad bili unutra, možda odemo danas. We go check today, we have time. Ipak idemo u muzej, odlučili smo, nismo nikad bili, a bili smo tu puno puta. Malo ću samo snimat, nemam puno baterije. Evo sad smo gdje su replike. Kaže Fabiola da je ovo u Florenciji, a onaj tamo prošli smo pokraj njega je u Vatikanu. Idemo vidjeti što ima dalje. Primijetili smo razliku između europske i meksičke umjetnosti. Europska je jako mračna, ima puno smrti i ne znam, crkve, siromašnih ljudi, svećenika, Isus na križu i tako da. I jako su mračne slike. Dok meksičke su onako vesele, pune boja. Tako da eto, to je jedna zanimljiva stvar što smo primijetili. I tako? Yeah, people are suffering from the sea. Da, htjeli su da se bojimo u Europi, a ovdje je sve nekako bilo veselo. I dan danas je tako, ja imam osjećaj. I gotovo, evo nakon od 5:30 ujutro, sad je 3 popodne, završili smo, mrtvi smo, ali uspjeli smo riješiti. Sutra opet moram doći moraju me slikat i onda za 2-3 tjedna ću opet morat doći po iskaznicu, tako da nikad više ovo nećemo raditi, izgubiti nešto.
Nisu mi dali da snimam unutra, nemate šta za vidjeti, djeca plaču, ljudi smrde, svi su nervozni. Tako da, to je to ljudi, hvala što ste bili ovih par minuta s nama. Vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!